Da bismo mogli lakše manipulirati sa tabelom, redovima, kolonama i podacima o našoj tabeli, potrebno je znati kako selektirati tabelu i redove. Da bismo selektirali tabelu, potrebno je doći mišem na tabelu i možemo primijetiti da se u gornjem lijevom uglu pronalazi znak plus. Klikom na znak plus selektirali smo cjelokupnu tabelu. Deselektiramo tako što ćemo kliknuti izvan tabeli. Kada mišem dođemo na tabelu, primijetimo da u donjem desnom uglu tabele nalazi se bijeli kvadratić. Dolaskom miša na bijeli kvadratić vidimo da dolazi i do promjena oblika miša i klikom na miš možemo selektirati, odnosno možemo mijenjati oblik tabeli. Da bismo selektirali određeni red u tabeli, potrebno je doći izvan tabele kada miš promijeni oblik u bijelu strelicu i kliknuti jedan put. Ukoliko želimo selektirati više različitih redova, potrebno je na tastaturi izabrati tipku Ctrl i selektirati svaki pojedinačni red. Ukoliko želimo da selektiramo kolonu, potrebno je doći na vrh kolone i možemo primijetiti da je miš promijenio oblik u crnu strelicu. Jednom kada smo dobili ovaj oblik miša, dovoljno je kliknuti i selektirali smo cjelokupnu kolonu. Ako želimo selektirati više različitih kolona, opet ćemo koristiti tipku Ctrl na tastaturi i dolaskom mišom pritisnuti tipku Ctrl i kliknuti na željenu kolonu. Ako želimo selektirati pojedino polje naše tabele, dovoljno je doći mišem na sam početak tabele i vidimo da je miš promijenio oblik u crnu strelicu. Sve što je potrebno uraditi jeste kliknuti mišem. Da bismo selektirali različita polja u tabeli, potrebno je držati tipku Ctrl pritisnuti na našoj tastaturi i selektirati željena polja. Jednom kada smo selektirali željena polja, redove ili kolone, možemo vršiti formatiranje, kao što je na primjer dodavanje boldiranja ili boje fonta.